Možemo. Pa evo, za uvod bi vas sve skupa pozdravio. Drago mi je da ste došli u ovako velikom broju. Ali evo, počet ću sa jednim štiklicom, malo neobičajnom situacijom, pa možda dobro za naš uvod. Stajao sam tu pored vrata i kad je ušla jedna dama ovdje sa desne strane, gospođica ili gospođa Ana Rajić-Knežević, pozdravila je našeg direktora za sigurnost u klubu, očito se poznaju od prije. Ja sam ju pitao, pa dobro, zar ja nisam zaslužio vašu ruku? I daljnju konverzaciju uopće neću govoriti između nas dvoje. Dama je došla sa već unaprijed stavom i doslovno mi je rekla da ju uopće ne interesira što ću joj ja reći, a recimo mogla iskoristiti ekskluzivu, pa u tom razgovoru koji sam joj ponudio 2-3 rečenice imat nešto što vi ne bi imali. Evo, samo za jedan mali uvod, jer on je došao kao kec na desetku, jer ja primjećujem da vrlo malo ljudi u ovoj državi uopće zanima istina i da vrlo mali broj ljudi u ovoj državi zanima meritum stvari. Mi smo se pretvorili u dva pola, lijeve i desne, plave i crvene, južnjake i sjevernjake, i vidimo cijenu koju plaća cijelo naše društvo i svi naši građani zbog takvih podjela. Naravno da je ovo jedno moderno doba gdje mnogi svjesno, a mnogi nesvjesno rade za mračne sile koje razaraju ljude i ljudsko tkivo u Hrvatskoj i hrvatsko društvo. Ja apeliram na bar vas ovdje prisutne i one koji nas slušaju da to ne činite, jer to radimo u korist
zajedničkog neprijatelja i na štetu naše vlastite domovine. Probajte barem vjerodostojno prenesti kad vam netko nešto ne kaže i argumentira, a onda netko ko je nadležan za to, javnost ili sudovi, neka o tome odlučuje. Nemojte donositi zaključke, a da prije niste upoznali temu. Ja sam zadnji put bio ovdje nešto manje od godinu dana. Isto je bilo u ovoj dvorani preskonferencija nakon mog prvog izlaska iz pritvora i poslije nisam komunicirao sa medijima. Šutio sam. Šutio sam jer su tako rekli da bi bilo bolje da šutim, da ne govorim. Pa onda neki spin majstori, pa onda neki komunikolozi, pa onda neki PR-ovci. Napravit će si štetu ako budeš govorio. I ja sam prihvatio jer sam bio poljuljan. Međutim, ja znam više od njih svih zajedno. I po znanju, a o istini da ne govorimo. I pokušat ću vam danas prezentirati moju istinu i moje poglede na neke događaje, iako bi za druženje sa vama i za jednu preskonferenciju trebalo danima da ja vama pričam i da vi mene pitate i da se onda eventualno možda razumijem. Ja se ne sjećam ni jednog primjera od kad je Hrvatska država stvorena da je nad jednom obitelji, nad jednom osobom što sam ja i obitelji Mamić, izvršen takav pogrom, takav mobbing koji apsolutno podsjeća na lov divljih zvijeri. Jer nema pravne formule, nema pravne mogućnosti, nema životne mogućnosti koja nije upotrebljena i sredstva institucionalna i van institucionalna da se mene i moju obitelj uništi i da se uništi i naš Dinamo. Ne biraju se sredstva. Krenut ću od događaja kad sam došao negdje, u stvari je to bilo 2000. godine, kad se na Dinamo nadvio mrak, kad je vlada Ivice Račana i ministar financija Crkvenac krenuli u obračun sa nogometom i obračun sa Dinamom. Ovdje sam vam donio nešto što ste vi proizveli i o čemu ste vi pisali i govorili, a to vam recimo primjer izgleda ovako. Ja sam izvadio, znači, sve novinske natpise, negdje oko njih 200, koji govore o tom dobu kako je u to vrijeme ličio Dinamo. Pa su to bili naslovi. Naslovi su bili: Canjuga protiv Canjuga u slučaju dugova Komercijalnoj banci. Canjuga mora otići. Canjuga potrošio 200 miliona maraka, a Croatia je tek treća. Ardiljes nije bio uvjet za kredit. Tuđmanov prijatelj Šimunić odlazi iz Maksimira. Zbog duga od 8 miliona maraka Croatia uzima kredit. Canjuga stavlja igrače pod hipoteku banke iz Luksemburga. Canjuga, dugovi su izmišljotina. Canjuga, duga nema, nogometaši nisu pod hipotekom, a kredite diže i Real. Lažni prvak države, 10 miliona maraka u minusu. Zbog teškog kriminala u Kroaciji, Suad Rizvanbegović podnosi ostavku na članstvo upravi kluba. Rizvanbegović, ili ću znati sve o Kroacijnim financijama, ili ću dati ostavku. Komercijalna banka još na sudu s Kroacijom zbog duga od 7 miliona kuna. Modri do sad potrošili 24 miliona maraka. Canjuga, sad ćemo se malo spustiti na zemlju. Canjuga, ja sam za Dinamo da bih sačuvao svoj ideal Kroaciju. Canjuga, tužit ću Blaževića i tražiti isključenje iz izvršnog odbora. Gdje je 5 miliona maraka iz transfera Darija Šimića? Kad razotkrijemo odgovore, krivično ćemo ih goniti. Dinamo će tužiti autora pisma. Klub oštećen za bar 10 miliona maraka. Bijela knjiga trese Maksimir. Svi
poslovi postali javni. Vrbanović je novosel u bijeloj knjizi. Kriminaliziraju se najstruktiviji poslovi kluba, zanemaruju se promašaj sportske politike. Dinamo duguje igračima milijune maraka za plaće i premije. Bijela knjiga bezopasna prema Dinamovoj besparici. Canjoga, smijenit ću novosela Vrbanovića Ljaljka. Odlučio sam raščistiti sve malverzacije u klubu. I gle sad čuda. U to doba. Mamić traži ostavku Canjoge. Dalje. Mamić. Dinamo je bankrotirao. Mamić. Canjoga mora otići. Mamić iznio podatke o nesavjesnom poslovanju kluba u tekstu Mamićev citat. Klub je potrošio prošle godine 120 milijuna kuna, negdje oko 31 milijun maraka. Dinamo je dužan 15 milijuna maraka, što je dalje 60 milijuna kuna. Pritom su konkretno navedeni neki drugi dugovi. Mamić. Ostanak Canjuge u Maksimiru šteti klubu. Canjuga. Kad sam uzeo Mamića u izvršni odbor, kao da sam si stavio bombu pod guzicu. I sada, Dinamo ne može platiti struju i vodu. Isključena mu je struja, isključena mu je voda. Ne može otputovati na međunarodnu utakmicu u Parmu. Dinamo dužan 100 milijuna maraka. Igrači odlaze, tuže igrači Dinamo. Evo, to su sve tekstovi od ljudi iz tog vremena. Što vam hoću kazati? Hoću vam kazati, to su sve tekstovi iz 2000 i 2001. godine. Kad je kolokvijalno rečeno i Bog dragi digao ruke od Dinama. To je stanje u Dinamu 2000, 2001. 2002. godine. Ovdje su svi ti mogući papiri. Evo ga ovako. Jedan naslov. Kumovali su političari. Brojke i slova. Dakle, kaže Mato Crkvenac. Dakle, ukupni dug Dinama, Hajduka, Rijeke i Osijeka, obveze od poreza na dohodak, doprinosi na plaće, PDV, iznosi 597 miliona 576 tisuća kuna. Po klubovima to izgleda ovako. Dinamo 303 miliona kuna, Hajduk 192 miliona kuna, Osijek 54 miliona kuna, Rijeka 47 miliona kuna. Zapamtite i ove brojeve. Blokade klubova. Osijek 1568 dana, Hajduk 1381 dan, Dinamo desetak dana. To je nogomet, ne znam koji je ovo list, ali su sportske novosti, od 25.7.2000. godine. Pogledajte ovako. Nemamo 80 milijuna maraka, ali ne želimo da se taj dug zanira novcem poreznih obveznika, to kaže gospodin Barišić. Teško se založiti za nešto što je na granici kriminala, savjetnik predsjednika Mesića. Gradska vlast u Dinamo. Barišić, ne zanima me amaterski Dinamo. Ako nas sud proglasi krivim, Dinamo se gasi. To nije stečaj, to je likvidacija kluba, etc., etc., etc. To je situacija u kojoj od kluba svi dižu ruke i u kojoj se pojavljujemo spasioci predsjednik Barišić, koji je tada predsjednik uprave jedne velike kompanije što je Siemens, i naravno ukrcava sa svih mogućih adresa i svojim utjecajem novac u Dinamo, ne bi li se Dinamo spasio. Kad ni to nije dovoljno, onda predsjednik Barišić i drugi ljudi pozivaju mene, negdje mislim da je to u 10. mjesecu 2002. godine, i ja počinjem, što ste imali prilike, oni koji su htjeli čuti, koji su o tome pisali, u Osijeku su svi govorili članovi izvršnog odbora o tome i svi zaposlenici u Dinamu, da sam ja posuđivao svoj osobni novac u Dinamo u milionima eura. Znači, ponavljam jasno i glasno, ja sam kao privatna fizička osoba posuđivao Dinamu novac na račun u milionima eura. S obzirom da to nije bilo dovoljno, Dinamo je tada podizao kredite u poslovnim bankama, ali kako Dinamo nije mogao dobiti na tržištu niti u bankama jednu lipu, onda sam ja imovinu moje cijele obitelji, uključujući moje majke, oca i moje bivše žene i mog sina i svih, davao u banci kolaterale kao garanciju za kredite koje je dobivao Dinamo. To je moj početak u Dinamo.
To je moje stanje koje sam ja zatekao u Dinamo. Dinamo koji više nije skoro faktički postojao. Ostalo je u Dinama samo ime. Donio sam vam drugi materijalni dokaz iz tog vremena. Ovdje su Dinamova podjela transfera. Pogledajte, popis igrača, tu su i najveća imena našeg kluba i svi ovi mudraci i pametnjakovići i ona čuvena četvorka. I čuveni gost Nedjeljom u dva, koji su imali podjelu transfera i čuveni ljudi poput naših bivšeg kapetana, koji kad je Hrvatska krvarila 1991. godine i streljala po tenkovima i bombama, od 14 miliona dolara koliko je iznosio transfer njegov iz Dinama u inozemni klub, prisvojio 12 miliona dolara na privatni račun svoga ujaka. To su vaši heroji i to su vaši idoli. Evo ih ovdje imenom i prezimenom. Evo njihovih ugovora i aneksa. Možete dobiti uvid u njih kad god hoćete. Ali to vas ne zanima. To vas ne zanima. To je bila praksa i pravilo i to je bilo ratno profiterstvo. To nije potpisivao Mamić. Dođite fizički se ovdje uvjerite ako hoćete. Dođite ovdje. 50-50. Zajec. Novosel. Zajec. Vrbanović. Novosel. Zajec. Šulentić. Durler. Novosel. Zajec. Vrbanović. To su potpisivali ljudi prije Zdravka Mamića. I nisu oni radili ništa kriminalno. Ništa oni kriminalno nisu napravili. To je bilo vrijeme kad je bila besparica i tako su radili svi klubovi, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, nego u cijeloj Europi i u svijetu. Onaj ko nije imao novaca i ko nije mogao plaćati igrače u plaćama, on ih je plaćao u postupcima na eventualni budući posao. Ako ostvarimo dobit iz tvog transfera, mi ćemo taj transfer podijeliti. To je bio rizik na igraču, ali i mogućnost da jako puno zaradiš novaca. Ali znate šta nije po zakonu? Znate šta nije po zakonu, prijatelju dragi? 100 miliona maraka ili eura, ne znam u koje doba je bila koja valuta, je isplaćeno tim igračima u inozemstvu. I nikad nitko u Europi, ni jedna država na te transfere nije dobila jedan euro. Jel me dobro razumijete? Ponovit ću još, jer nisam siguran da me razumijete. To je bilo pravilo i praksa prije nego što je Zdravko Mamić došao u klub. Podjela transfera i svi ti transferi koji su pripadali dijelovi igračima su otišli na njihove inozemne račune i nikad nitko, a pogotovo Hrvatska država, nije dobila jednu lipu od tih transfera. A znate što se Zdravku stavlja Mamiću na teret i zbog čega se meni sudi? Znači, pravilo i praksa koja je bila godinama, ja sam ju učinio izuzetkom, gospoda. Izuzetkom onda kad igrača nisam drugačije mogao zadržati u Dinamu ili ga dovoljno platiti u Dinamu ili mu nisam bio, Dinamo nije bio dovoljna mamac i snaga da ga privuče u Dinamo kad bi dolazio iz inozemstva. Znači, nešto što je bilo praksa i pravilo, Dinamo i ja smo napravili izuzetak i jedina dva transfera koja su ikad isplaćena u Republici Hrvatskoj su transferi Modrića i Lovrena i na njih je uredno plaćen porez u Republici Hrvatskoj. Pa ako to ne možemo razumjeti, ako to ne možemo napisati,
Pa šta sam ja građanin 10. reda u Hrvatskoj? Da ja koji sam radio po zakonu i može se svatko ponositi s menom, a ljudi u klubu se ponose s menom. Ja sam kriminalac, a gospoda koja su itekako sudjelovala u kriminalnim radnjima, oni su danas vaši heroji. Pa vi zovete u emisije, vi ih intervjuirate da svade i proganjaju, proganjaju Dinamo i mene. I sad pogledajte početak. Znači, ovo je početak moj u Dinamo. Klub od kojeg je i Bog digao ruke, koji 2004. godine pod teretom dugova završava u stečaju, i Barišićev i Mamićev Dinamo, koji je donio u posljednjih 10 godina, prijatelji, 300 miliona eura neto u Republiku Hrvatsku. 300 miliona eura neto. Da se malo poigramo, pa da usporedimo. 300 miliona eura neto će netko u Hrvatskoj ostvariti dobit kad izveze 4,5 milijarde eura robe. Znači, kad naše gospodarstvo, da li je to brodogradilište, da li je to poljoprivreda, da li je to tekstilna industrija, da li je to građevinski sektor, izveze 4,5 milijarde eura robe, onda će se u njihova poduzeća ostvariti i sliti 300 miliona eura dobiti. E sad zamislite što je napravio Dinamo i što su napravili ljudi na čelu sa Zdravkom Mamićem. I kulminacija svega toga su silni ti naši uspjesi, 11 godina prvaka, 11 godina igranja po grupnom natjecanju Lige prvaka ili Europa Lige i 500 miliona kuna prihoda prošle godine. 500 miliona kuna prihoda prošle godine. Imate sada 2000-ih godina klub koji nestaje, kojem se iskapča struja, plin, voda, koji ne može otputovati na međunarodnu utakmicu, koji ima 102 sudska postupka, koji je dužan preko 100 miliona eura, i ljudi su danas vaši manekeni. Gostuju vašim emisijama, vašim listovima, pljuju svoj klub i ljude koji su danas u klubu. A ja, koji sam bio na čelu grupe ljudi zajedno sa gospodinom Barišićem, koji sam napravio ovaj moderni stroj i sportski i financijski, i vidimo gdje je danas Dinamo, a kulminacija je 500 miliona prihoda prošle godine, ja sam u zatvoru. Prije je bilo 100 miliona u inozemstvu, niko nije platio jednu lipu poreza Republici Hrvatskoj, sve su strpali u svoje privatne džepove. Ja naredim da se plati u Hrvatskoj državi, da se plati porez, ja sam u zatvoru. Pa, gospođice ili gospođo Rajić Sudar, pa možete li to napisati? Možete me mrziti, možete imati stav o meni, ali napišite to što sam bar rekao. Pa onda i svoj komentar. Sorry. Inače, sad malo da vas nasmijem, prije nego što pređemo na sljedeće. Sudi se meni u Osijeku. Naravno, to je nezakonito. Delegacija mog suđenja u Osijek je nezakonita. Ona nije zasnovana na zakonu i na Ustavu Republike Hrvatske. Naime, ja živim u Zagrebu. Ako ja poznam jednog ili dva suca kaznena na Županijskom sudu u Zagrebu, a poznam samo jednoga, pa šta je sa onih čestitih 19 sudaca kaznenog suda Županijskog u Zagrebu? Pa to su čestiti ljudi, to su sposobni ljudi. Zar svi ovi okrivljenici na čelu sa premijerima, gradonačelnicima, zar oni nikoga ne poznaju? Zar ne postoji u Ustavu i u zakonu odredba da svaki okrivljenik ima pravo na brzo, pravično i ekonomično suđenje? Pa je li moje brzo, pravično i ekonomično suđenje u jednom danu 600 km sa odvjetnicima, nas 10 koji jurimo u Osijek i nazad iz Osijeka u Zagreb, je li to pravično, brzo i ekonomično suđenje? Pa je li treba platiti benzin? Je li treba platiti cestarinu? Je li treba nešto pojesti i popiti? Je li treba negdje spavati? Treba li dati honorare obrani? Je li to pravično, brzo i ekonomično suđenje? Pa ja sam u Osijeku jer oni koji me tuže
Oni znaju da ja nisam kriv. Ali oni su krenuli u politički obračun, u moju eliminaciju bez ubojitog oružja, na bazi konstrukcija. I sad dolazi to što sam vas želio nasmijati, kako Bog je svemogući i milostiv. Formira se u Osijeku optužno vijeće, a gle ko je u optužnom vijeću? Bivši predsjednik Županijskog suda u Osijeku, gospodin Ninoslav Ljubojević, čovjek u čijem sam ja uredu kao predsjednika Županijskog suda u Osijeku sklapao aneks ugovora o podjeli transfera 50-50 sa njegovim sinom. Evo vam ugovor ovdje. NK Dinamo Zagreb, Goran Ljubojević, članak 3 o kojem se govori o podjeli transfera 50-50. To smo radili kod njegovog tate u uredu kao predsjednika Županijskog suda u Osijeku. I taj čovjek mi je bio u optužnom vijeću o kojem treba odlučiti da li se meni treba suditi za te podjele transfera. A ja kakav jesam dobar čovjek i džentlmen, ja sam to prešutio. Nisam htio raditi predstavu, nisam htio čovjeka denuncirati, nisam htio opstruirati postupak i odugovlačiti postupak, suprotno onima koji lažu, jer ja sam povukao i žalbu na Vrhovni sud, povukao sam već žalbu na koju sam dao na sud, moje dokaze, i inzistirao da se sud čim prije održi. Nisam htio tražiti izuzeće člana vijeća i još ni jedna rasprava nije otkazana. Svi dolazimo svaki put na raspravu i kad neki slučajno svjedok ne dođe, ja se suglasim sa čitanjem njegovog iskaza. Znači, nikad se ovako nijedna rasprava brže nije odvijala. Prema tome, ti koji govore tamo, ovaj zadnji događaj koji je bio svjedočenjem Lovrenog oca, da je to moja predstava, da je to nešto što sam ja želio samo da se prekine za suđenje, dobro vremeno, su obični lažovci. Ali molim vas, to nije sve. Kako ide ona reklama? Znate, ko je radio taj ugovor? Koga je potpisao? Odvjetnik Ivan Brleković, Sveta Zelina, Matija Gupca, broj 17. Gospodin kojeg vi redovno zovete i kojeg ja uvažavam, sigurno je jedna od najkompetentnijih osoba u Hrvatskoj za sportsko pravo, ali je vrlo nepravičan o nekim stvarima, jer je sport i nogomet nadasve njemu dao jako puno. Znači, govorimo, član mog optužnog vijeća, gospodin Ninoslav Ljubojević, bivši predsjednik Županijskog suda u Osijeku, u njegovom uredu smo radili ugovor o podjeli transfera između Dinama i njegovog sina, a štembilj je udario gospodin Ivan Brleković, koji je radio u ime njega ugovor. E sad, kad smo kod suđenja, onda moramo i nastaviti sa suđenjem. Luka Modrić. Pogledajte kako izgleda fajl o Luki Modriću koji ima Dinamo i koji ima USKOK. Radi se o 19 različitih dokumenata. Inače, ovdje je potpisano 1, 2, 3, 4, 5, 6 aneksa. Šest aneksa i nekoliko sporazuma. Luka Modrić, ja sam bio u sudnici i vi ste bili u sudnici i mogli ste gledati na televiziji. Ima jako dobro pamćenje. Luka Modrić se u jednom trenutku nije mogao sjetiti svoga debija, ali naravno da bi se on sjetio. Ali pomogla mu je vaša kolegica Dea Ređić da to kraće potraje. Ma recite mi, molim vas, ma ko se od nas u svakom trenutku i u svakoj situaciji može svakog trenutka sjetiti? Pa je li netko sumnja u ovoj zemlji da se Luka Modrić ne bi sjetio kad je bio njegov debij? Pa Luka Modrić pleše po stadionima svijeta. Pa Luka Modrić proslavlja svoje ime, ime svog Obrovca,
iz kojeg je morao glavom bez obzira pobjeći i bio u progonstvu gdje su mu zaklali vlastitog djeda na vratima njegove kuće. Pa gadovi i bando koji tako olako prljate ime Modrić, prestanite to činiti, nek vam Bog oprosti, ne znate što činite. Bando! Bio je u izbjeglištu on i obitelj nekoliko godina. Ja sam ga uzeo na zamolbu pokojnoga Tome Bašića sa 14 godina. I ja sam se brinuo o njemu u Zagrebu. Ja sam mu bio tata i mama i brat i sestra, jer su ostali članovi obitelji bili u progonstvu negdje oko Zadra. Ja sam ga učio kako se sjedi, kako se govori, kako se uči engleski jezik, kako se hrani, kako se treba obući. Ja sam ulagao u njegov razvoj. I kako smo se udružili, ko je tada znao sa 14 godina da će Luka Modrić biti ovo što je danas? Pa taj koji zna da će netko biti u ranoj mladosti u tim godinama, da će netko biti buduća zvijezda, pa taj bi bio multimilijarder. Pa ja sam Luku Modrića uzeo iz milosti, iz milosrđa, jer me na to zazivao pokojni Tome Bašić, koji mi je bilo žao, prepoznao je njegov talent, ali bilo mu je žao obiteljske i Lukine situacije, jer Luka je bio izbjeglica. I potpisali smo tada međusobni građanski ugovor u kojem smo regulirali naša prava i obaveze. Pa ja sam to napravio sa još 100 drugih igrača. Ja vam sad mogu izrecitirati ti 100 imena, ništa vam neće značiti, jer nijedan nije postao nogometaš. Možda 5. Potrošio sam 10 milijuna maraka, tada je marka bila valute. To nikoga ne muči što sam ja uložio, što sam ja potrošio. Ali vas jako muči i proganja što smo se Luka Modrić i ja usudili nakon što je on na svoj prihod u Hrvatskoj platio porez Hrvatskoj državi, što je Luka Modrić podijelio svoj novac shodno građanskom ugovoru između mene i njega, podijelio novac nama. Pa koga to brige? Pa koga to brige? Ako je to jedini primjer u Hrvatskoj da je ikad niko platio na taj novac porez, zašto je to krimen? Oni koji vam dostavljaju selektivne podatke i vrše kampanju, iskorištavaju vas ovdje, nemojte me doslovno shvatiti, niste svi isti, ali moram metaforički reći, i vaše urednike i vaše vlasnike, to se zove kampanja, sondiranje terena. Kaže Amerikanci, Husein ima atomsku bombu. I svi mediji svijeta, atomska bomba. I ljudi, razapni ga, raznesi ga, ubi ga, bombardiraj ga. Ubiju ga, raznesu državu, raznesu narod. 8 godina nakon odlaska Georgea Busha sa vlasti gostuje u talk showu na američkoj televiziji i kaže, gospodine predsjedniče, pa rekli ste da ste išli u intervenciju u Iraku jer je Saddam Hussein imao atomsku bombu, odnosno tvrdili ste da ima atomsku bombu, a na kraju se pokazalo da to nije točno. Kaže, imali smo krive obavještajne podatke. Ali kaže, gospodine predsjedniče, pa poginulo je 1 milijun ljudi. Kaže, sorry. Znači, nedvojbeno je Luka Modrić govorio istinu na sudu u Osijeku. Nedvojbeno je Luka Modrić govorio istinu na sudu, na ispitivanju USKOK-u. Osim što je u jednom pasosu koji dolazi isključivo do vas, ali ne sve drugo, u kojem on kaže da je taj famozni aneks o podjeli transfera potpisao kad je već igrao u Londonu. Ali nema njegovog iskaza u cijelosti koji je ovdje, evo je ovdje iskaz Modrića i jedan i drugi, u kojem na 10 mjesta on kaže kako je on tražio od kluba i od mene
da mu isplatimo njegov dio transfera. Pa na temelju čega je tražio ako nije imao pravo? I onda da vam kažem sada, naravno da su aneksi ugovora postojali, naravno da ćemo to dokazati, da smo to dokazali, jer zašto se zaobilazi istina i čemu onda suđenje? Kad vi pišete i govorite i vaši sugovornici, a nemate pojma šta je uopće na suđenju, jer vas uopće ne interesira šta je na suđenju i šta piše u dokumentima. A na suđenju su svjedočili ljudi koji su zaposleni u Dinamu. Od tajnice kluba, od knjigovođe kluba, sutra šefice računovodstva, našeg revizora, predsjednika kluba, članova izvršnog odbora, naravno mi koji smo sada okrivljenici, koji ćemo to sutra iznositi u svojoj obrani, pa nas 15, svi potvrđujemo izrijekom da su Modrić i Lovren imali podjelu transfera i to ima potkrijepljenom dokumentacijom koja nije savršena, ali je dovoljno dobra. I svi ljudi to potvrđuju. I sada vi lamentirate i zavodi vas se i obmanjuje vas se i laže vas se da je Luka to izjavio, ali se naravno prešućuje lažno i bezačno sljedeći detalj. Ili imam ga bolje ovdje. Imam ga bolje ovdje. Ok. Znači, pogledajte inače kako je napravljen transfer između Dinama i Tottenhema. Pogledajte ovo. 2 obične stranice. Jel vidite negdje štembilj na ovim ugovorima? Ne vidite. Jer nema potrebe. Potpisao ga je Daniel Levy, predsjednik Tottenhema, i potpisao ga je u ime Dinama Zoran Mamić. 26.4.2008. godine. Inače, oni koji pokušavaju od onoga najvećeg ili viteza hrvatskog nogometa u povijesti Luke Modrića napraviti čovjeka koji ima amneziju, koji se ne sjeća, sram i bilo. Luka Modrić je govorio da je transfer između 21 i 23 miliona eura. I onda neki kažu, pa vidi kako laže, ne sjeća se da je 21. Pa nije 21. Evo vam tu, uzmite kogod hoće, pogledajte, 21 je fiksni i 1,5 milijuna eura je bonusa. I Dinamo je dobio sve bonuse, zato je to 22,5 miliona eura. I to je potpisano 26.4. Ko hoće doći ovdje, neka dođe. 29.4. Dinamo i Modrić potpisuju sporazum u kojem piše o načinu isplate dijela transfera sukladno aneksu ugovora zaključenog dana 15.12.2005. Znači, to je taj aneks 2005. i na njega se poziva ovaj sporazum. I ovdje je podjela isključivo u brojkama. Potpis Luka Modrić. Recimo da nema onih aneksa, ali svi ljudi svjedoče o tim aneksima. Pa šta ovaj sporazum ne vredi? On je 3 dana napravljen nakon što je Dinamo sa Tottenhamom potpisao ugovor o transferu, a Luka tek odlazi 17.6. u Dinamo. Luka još igra sljedećih 2 i ne znam koliko mjeseca u Dinamo. I to je sve istina, to je sve dokumentacija, to je sve provjerljivo. Zašto se manipulira? Pa zašto se hoće od toga čestitog sina, mučenika, koji je pobjegao glavom bez obzira sa kućnog praga sa 14 godina iz Obrovca gdje su mu zaklali djeda na kućnim vratima? Zašto od tog čovjeka koji je 3 puta prvak Europe u zadnje 4 godine, koji je kapetan naše svete reprezentacije, koji je najsvetije dijete na svijetu? Zašto smo tako prokleti? Zašto smo tako zločisti? Pa ja znam da mu štetim. Ja znam da mu štetim. Jer ćete vi napraviti da ga brani i pravda kriminalac. To ćete vi izvesti. A čime je to Luka Modrić zaslužio? I zašto bi ga ja trebao braniti? Od njegove čestitoće? Od njegove muke? Od njegove žrtve? Dalje. Pa ne morate biti knjigovođa. Ne morate biti financijski ekspert
Ne morate biti računovođa. Kako bi netko od vas ovdje prisutnih, da vam je svakome od vas tata premijer, kako bi vi poslovni događaj koji se desio u nekoj godini prije mogli falsificirati? Konkretno, ako je u Dinamovim poslovnim knjigama, a ovdje su izvaci iz poslovne knjige, temeljnice, konto kartice po devizama, znači imate kronologiju, imate aneks ugovora zaključen 2004. 50-50, imate 2005. 50-50, imate sporazum 29.4.2008. 3 dana nakon transfera, znači sve prije njegovog odlaska, o podjeli tog transfera. Transfer između Dinama i Tottenhema 26.4.2008. I onda imate u temeljnicama i konto karticama, dođite ovdje, knjižen događaj prihoda Dinama od strane Tottenhema i knjižen rashod od strane Dinama prema Luki Modriću. To je ušlo u Dinamovu bilancu za 2008. godinu. I to je otišlo u FINU, to je otišlo u Poreznu upravu, to je otišlo u Ministarstvo financija, to je otišlo u Ministarstvo znanosti i sporta tada, to je otišlo u Zagrebački nogometni savez, to je otišlo u Hrvatski nogometni savez i otišlo je u UEFA. Recite mi, molim vas, kako je moguće to antidatirati? Recite mi, molim vas, kako je moguće bilancu i temeljnicu i konto karticu, kako je moguće? To je sve knjiženo tu. Svi svjedoci tvrde koji imaju uvid u to da je to se dogodilo i da je to knjiženo i dogovoreno i napravljeno. Pa naravno, optužnica pada. Optužnica je politički motivirana i optužnica je u najmanju ruku vodeju nestručni ljudi. Po dvostrukom kriteriju. Prvo je bila politički motivirana, nađite mu nešto, jer vi dobro znate da je Dinamo i ovi svi transferi, ovo sva knjiženja i Modrićevo i Lovrenovo i sve druge je u našim poslovnim knjigama. Kako smo mi kontrolirani svaki mjesec, onda je Porezna uprava i to imala uvid i vidjela šta se je dogodilo i nije ništa našla za to shodno da reagira. Jer bi reagirala tada kad su kontrolirali 2008, 2009, 2010, 2011. Ali onda ista ta Porezna uprava, ali koja je dio Porezne uprave, a zove se Porezki USKOK, kaže, a ne, mi kažemo drugačije. U istoj državi, u istom poreznom organu, znači ono što su kontrolirali naše kolege i nadzirali, to ne vrijedi, ali mi smo ti koji ćemo reći da to sada ne vrijedi. Pa ja vas pitam, je li to normalno? Pa dajte polemizirajte s menom, dajte napišite o meni najveće gadosti, dajte mi istucite tu pred vama. Možda bi kolegica Rajić najbolje to napravila, ako nje sam vidio krv u očima kad me srela. Ako sam ja to radio, uzmite vile i izbacite me iz Hrvatske. Ali vas, Gospodo, uvjeravam, ja nisam napravio ništa nezakonito. Ja sam radio na zakonit način, a Luka Modrić je pod prisegom. Jer na sudu kad dođete, onda vas sudac prvo upozori da morate govoriti istinu i samo istinu, jer ako bi lažno iskazivali ili svjedočili ili teretili nekoga sa lažnim iskazom, da bi onda bili kriminalno gonjeni. Prema tome, Luka Modrić je na pitanje suca da li je to razumio, rekao da je razumio i dao svoj iskaz, u kojem je odgovorio na 99% stvari, pogotovo one koje su vitalne. Šta smo mi napravili tom čovjeku? Pa znate gdje su svi naši reprezentativci? Znate gdje su naši reprezentativci? Sram nas bila. Svi su u inozemstvu sad na odmorima. Pobjegli su iz svoje vlastite zemlje, od svojih roditelja, braće, sestara, prijatelja, kumova, glavom bez obzira, jer smo ih mi istjerali odavde. Spinate zašto šute? Pa kad se pomisliš onako na prvu, pa kažeš, pa kakve su to? P, nekoliko točaka,
da ne stanu u obranu svog kapetana. Ma stali su oni i stali bi oni u obranu svog kapetana i slijede oni svog kapetana. Ne žele prljati sebe i svoja imena sa onim što ih mi prljamo. To je istina. Bježe glavom bez obzira iz svoje zemlje, ne zato što su bahati, ne zato što su razmaženi, jer taj Luka Modrić je doveo Ramosa prošle godine na našu obalu, ove godine su oni Kovačić doveli Marcela u Dubrovnik i u Hrvatsku i svi drugi koji su dovodili. Pa vi znate da turistička zajednica odlaže 50-100 miliona eura godišnje za reklamu da bi turisti iz Ukrajine ili iz neke druge zemlje došle. Pa znate koja je reklama naši igrači? Pa njima nikad dovoljno ne možemo zahvaliti u životu šta su oni napravili za našu zemlju. Pa oni pronose našu zemlju. Pa što mi ismijavamo te sportaše? Pa nije Luka kriminalac koji je svaki dan u sudnici, pa je vičan svakakvom pitanju i podmetanju i tako dalje. Iako je vrlo pametno, vrlo racionalno i smireno govorio o okolnostima. A znate kad su ga ispitivali u USKOK-u? Gle čuda, nedjelja 21 sat. Pa jeste vi kad čuli da se u nedjelju u 21 sat ispituje svjedok? Hrvatski reprezentativac Luka Modrić koji je došao na pripreme reprezentacije, izvukli su ga iz ASA u nedjelju u 21 sat. I nakon sat i po vremena, znači do 22:30 sata, i uvalili mu jednu rečenicu koju je on shvatio posle šta su mu uvalili i sada od njega radimo monstruma i lažova. Sram nas može biti sve one koji su to dozvolili. Ili što ga napadaju, ili oni koji ga dovoljno ne brane. To je o suđenju u Osijeku. Kad smo kod suđenja u Osijeku, žao mi je što se zadnji put desilo u sudnici, što se desilo i ne samo zadnji put, nego mislim da je to bilo 3 puta za vrijeme suđenja. I onda izađe u novinama ne ono što su rekli svjedoci. A bilo je, gospodo, do sada 78 svjedoka, zaključno sa Modrićem. Tata Lovren je trebao biti 79. Znači, koji su ispitani ili sa čijim iskazima, čitanjem iskaza smo se mi složili. Od tih 78 svjedoka nitko ni u jednoj rečenici ne potvrđuje navode optužnice, a pazite, svih tih 78 svjedoka su svjedoci optužbe. Ja ću njih poraziti njihovim svjedocima. Mojih svjedoka neće biti. Ne trebaju mi. Ja za moju odvjetnicu Sloković, nakon iskaza Luke Modrića, molio da ne postavi ni jedno pitanje. I sam Bog da me poslušala i da nije pitala pitanje koje je meni nerazumljivo zbog čega ga je postavila, iako mislim da znam. Da li se sjeća svog debija u reprezentaciji, što po meni nema nikakve veze sa samim suđenjem i samim smislom, mi ne bi obrana postavili ni jedno pitanje. To vam dovoljno govori o snazi njihove optužnice. Ubili smo ih sa njihovim svjedocima. Inače, moram se vratiti prije nego što se dođem opet na moju odvjetnicu. Pazite vi ovo. Luka Modrić je sada po navodima optužbe USKOK-a podnesen je zahtjev za istragu protiv Luke Modrića za lažno svjedočenje, za krivokletstvo. Pa recite mi, molim vas, kad je Luka tu famoznu nedjelju ispitivan nešto malo prije ponoći, ako bi po sad navodima USKOK-a i državnog odvjetništva bilo istina što oni tvrde, da je Luka rekao da je aneks potpisao nakon
što je već igrao za Tottenham i živio u Londonu, pa Luka je isti čas morao biti okrivljenik zajedno sa Lovrenom i sa nama svima ostalima. Pa kako su nam to ja, Zoran Mamić i Vrbanović izvlačili novac iz Dinama? Preko koga? Preko nekog od vas novinara? Preko vaših računa? Kako to sreća, Božja providnost da tada naše legende nisu okrivljene Modrić ili Lovren? Ali kako smo okrivljeni mi? Ili smo zajedno radili čestiti i pošten posao, ili smo svi krivi i svi moramo vratiti novac Dinamo. Pa naravno, gospoda, da je od početka, rekao sam vam, to bio politički proces, proces bez ikakvih dokaza, i naravno ušli su u zamku. Onda su Lovrenov iskaz, koji eksplicite govori u iskazu da je potpisao aneks prije nego što je otišao u Lyon, proglasili optužnicom nevjerodostojnim. A Lukin je naravno vjerodostojan, jer se tereti Zdravko Mamić. Ali onda kad Luka se koncentrira, kad pod zakletvom kaže istinu, onda je to lažni iskaz. Pa vidite o čemu se tu radi. Pa takvo suđenje nije bilo za vrijeme Infobiroa nakon Drugog svjetskog rata. Tako nisu sudili prijeki sudovi kako se sad želi meni i moje obitelji suditi. E sad, naravno da sam ja siguran u svoju obranu, u svoju istinu, u stvari ne u obranu, nego u istinu, i da ja nemam s tim problema i da se ja jako relaksirano osjećam u sudnici u Osijeku od prvog dana. Međutim, svi koji me poznate, znate da se ja baš ne dam tako lako gaziti. I napravio sam 3 puta do sada kao neki verbalni izričaj ili eskapadu, kako vi kažete, u sudnici. Prvi put je bilo jer sam došao sa svojom poreskom savjetnicom i savjetnicom za poreska i financijska pitanja, jer su prve 2 točke optužnice bile porezna i financijska pitanja. Naravno da odvjetnici o tome znaju vrlo malo ili nimalo. I rekao sam, idite iskomunicirati prije rasprave gdje će sjediti naša savjetnica, da bude pri ruci odvjetnicima, da se mogu postavljati pitanje, da može na brzinu reagirati kad neko odgovori što treba pitati. Nisu me poslušali. Počelo je suđenje, svi sjedimo na svojim mjestima, moja poreska savjetnica stoji na sred dvorane. Ja kažem, šta je sa mojom poreskom savjetnicom, gdje će sjediti? I jedan sudac porotnik kaže, sad je gotovo, to je počelo, u publiku. Ja kažem, dobro, ako je moja poreska savjetnica u publiku, ja nemam prava, vi sudite sada bez mene, ja odo na kavu. Ali opet su me zvali, pa sam se vratio, to je prvi put. Drugi put, sjetio sam se mog suđenja na Općinskom kaznenom sudu u Ilici. Vi ste isto to pratili, radi se o famoznom suđenju meni u slučaju našeg bivšeg nogometaša Murić. I ja se sjećam da kad bi počelo suđenje, da bi sutkinja dala riječ svjedoku i rekla, izvolite, što vi znate reći o okolnostima zbog čega ste tu. I svjedok bi govorio i to bi ušlo u zapisnik. Nakon toga bi ispitivao USKOK ili državni odvjetnik i nakon toga obrana. U Osijeku je suđenje započelo tako da isti čas pita USKOK, odnosno državni odvjetnik. I on te tvojim pitanjima navodi, vodite. Kad ti malo zastraniš od onoga što oni žele, oni odmah vade zapisnik sa ispitivanja i predočavanje, i onda svjedok ili se suprotstavi tome, ili svjedok kaže, pa možda je tako bilo, možda sam tako rekao. I ispitivanje u USKOK-u postaje sastavni dio zapisnika sa suđenja, ulazi na mala vrata, a znamo
da svi osporavaju da smo mi jedna od rijetkih zemalja u Europi koja ispituje svjedoke bez druge strane, odnosno bez mogućnosti branitelja druge strane da to nadziru, odnosno da postavljaju pitanja. To je jednosmjerna ulica. I rekao sam, i naravno raspitao sam se još kako je praksa na drugim sudovima, i ja sam rekao odvjetnicima da nek idu pitati prije rasprave sudsko vijeće kakva je praksa na drugim sudovima, zašto je praksa ovdje i da ako može da se to promijeni. Opet nisu pitali i po nesreći ulazimo u sudnicu. Ja kažem, pa zašto niste pitali? I sad pita moja odvjetnica, tu su i suci i vijeće, ali već je početak suđenja, tu su i gospoda iz odvjetništva. I počne se jedan od njih smijat na pitanje moje odvjetnice. Naravno, ja ljut što to sad već kad počinje suđenje pita, ja, on mi naleti, ja kažem, a koji se ti smiješ, a čovjek nije ni kriv, ni dužan. I treći put, na sam dan svjedočenja Lovrena, kad se na raspravi treba zakucat u lijes državnog odvjetništva sa bagerom čavao u njihovu optužnicu, jer naravno svjedočenje Lovrena i njegovih roditelja bi upravo bilo to, jer meni ni ne treba njihovo svjedočenje, imam njihov iskaz iz USKOK-a s kojim se ja odmah slažem da bude čitanje, i završeno je suđenje. Završeno suđenje. Ostaju tehnički detalji poslije, ali za mene je taj dan trebalo biti završeno suđenje i ne znam koje to budale uopće kažu da je Mamić to namjerno insinirao. Ja sam najnesretniji čovjek na svijetu što se to nije dogodilo. Jer je završeno bi bilo taj dan suđenje. Međutim, ja dobivam u ruke zapisnik sa ispitivanja Modrića prethodni dan. I znam i mislim da sanjam. Zapisnik nije onakav kakav je sudac diktirao u zapisnik i kako je svjedok iskazivao. Ja ne znam za sebe. Kuham i tražim od odvjetnice da ide kod suca prije rasprave i da komunicira sa sucem šta će se napraviti. Jer ja ne idem na suđenje dok se to ne raspravi. I odvjetnica odlazi i dogovara se sa sucem da će to u pauzi iskomunicirati, da on se slaže, da on zna da je tako bilo, da je tako izdiktirao. Vjerojatno zapisničarka koja je bila tad na zamjeni, bila je na zamjeni, ta zapisničarka i to je naglasila i rekla je ako nešto pogriješi da se traži, a baš zamisli čudno, pogriješila je tu. I vrati se odvjetnica k meni i kaže, joj, kak ti imaš intuiciju, kak ti dobro vidiš, dobro je da sam išla pitati, ne, rekao je sudac, da ćemo u pauzi sa kolegama iz državnog odvjetništva, jer i oni moraju dati suglasnost i oni moraju biti informirani o tome, pa ćemo tražiti da se to ispravi i to je na kraju ispravljeno. Ali zašto vam to sve pričam? Pričam vam o tim mojim famoznim intervencijama i skakanjima. Zamislite, vi imate svjedoka o čijem iskazu ovisi da li ste 10 godina u zatvoru ili ne, a onda njegov iskaz uđe u zapisnik potpuno suprotno onom što je on svjedočio. Pa kako je to moguće? Tu je vijeće cijelo. Tu su nekoliko odvjetnika. Tu sam ja. Kako je to moguće? Eto, vidite da je moguće. E da to više ne bi bilo moguće, ja sam koncentriran i ja skačem kao pantera. E sad ću vam pročitati nešto. Znači, vi se sjećate, kad USKOK postavlja pitanja koja u sebi sadrže već željeni odgovor ili željenu sugestiju, to se zove stručno kapriciozno pitanje. I naravno, nakon što je USKOK postavljao pitanje, ocu Lovrenu, između ostaloga, zadnje pitanje, samo ću citirati, pa dobro, kad ste saznali za potpisivanje aneksa, on hoće reći, on kaže brzo, a oni kaže, pa recite koliko brzo, za mjesec dana ili za godinu dana? I sad svjedok treba reći, pa možda je tako bilo, ne sjećam se, i to će sve ući u zapisnik, vi ćete ga ismijavati da je amneziju dobio,
a on kaže koji stopa, to je bilo nakon 10 dana. Pa naravno, ja znajući za te opasnosti, odvjetnici ne interveniraju, što je njihov posao, i ja skačem po pantera. Sudac kaže, sjednite, vi ne možete govoriti. Ma ja ću govoriti. Pišete iskaz svjedoka koji je u tekstu drugačiji od onoga što je iskazano i što je sudac diktirao. Ovdje se postavljaju kapiciozna pitanja, niko ne intervenira, pa ja ću govoriti dok me ne ubijete. A samo da vam kažem šta je kapiciozno pitanje. Latinski, captiosus, lukavi i varav. Znači, u pravu, lukavo ili varavo pitanje kojim se onaj kojemu se ono postavlja nastoji navesti da dade odgovor koji on i protivno svoje volji izravno ili neizravno potvrđuje neku činjenicu. Pitanje se postavlja tako da se polazi od pogrešne pretpostavke kako je upitani već priznao neku činjenicu ili da je ona dokazana na drugi način, pa mu se postavlja pitanje koje dalje slijedi iz tako pretpostavljene premise. Naprimjer, okrivljenik koji nije priznao da je žrtvu izbo nožom, zaskoči se pitanjem gdje je i kamo je sklonio nož. E, takva pitanja se postavljaju tamo i takva pitanja ja protestiram da se postavljaju i onda vi pišete da sam ja ekscentričan, da sam ja kontraverzan, da ometam raspravu, ali nitko ili rijetko ko priča o meritumu stvari. I zato ti, Dea Ređić, imat ćeš problema zbog toga, ali hvala ti na korektnosti. Znam šta mi rade tvoji kolege, znam šta mi radi tvoj portal koji je najčitaniji u Hrvatskoj i na tome vam čestitam, ali hvala ti što imaš hrabrosti i jedna od rijetkih si osoba koja prenosiš iz sudnice što se tamo stvarno dogodilo. Zamislite, ja sam 10 godina kućni prijatelj sa damom što je gospođa Sloković. Imao sam privilegiju da sam bio član njihove obitelji. Dolazio sam u kuću Jadranke Sloković i Čede Prodanovića kad sam htio i koliko sam htio i u bilo koje doba. Naravno da mi je žao što se ovo dogodilo. 2 godine su s menom patili, krvarili, hrabrili me, hranili me, napijali me i onda se na ovakav ružan način rastanemo. Za sve što sam ja pogriješio prema njima, ja im se ispričavam. Jadranka je uz mene bila u dobru i zlu 10 godina. Užasno mi je žao što se to dogodilo i napravljena mi je strahovita šteta i njima, ali poglavito meni, što se tu srijedu nije odvilo to svjedočenje obitelji Lovren i što do kraja nismo mogli zajedno poentirati. Hvala im za sve što su učinili za mene u proteklih 10 godina i kad budem slobodan u Osijeku, ja ću tu slobodu pokloniti njima. E sad, samo da se sjetimo šta idemo dalje. Jesmo li iscrpili fazu suđenja? Inače, donio sam jednu stranicu koju, kako izgleda ugovor privatni između mene i igrača koje sam ja potpisivao sa mladim igračima, ali kad ja nisam bio u Dinamu. Moram naglasiti, znači ja nisam bio u Dinamu. Zdravko Mamić, Eduardo da Silva, Helio Augusto Suzano. Znate svi ko je bio Suzano. Suzano je bio čovjek kojim je majka Eduarda da Silve povjerila dijete sa 14-15 godina da ga voda po Europi i da ga prehrani. I onda su upoznali mene i napravio sam i od jednog i od drugog milionere, a ja sam završio sa ovom čašom vode na sudu. Da vidimo sad. Sad ćemo malo govoriti o ovome što se je dogodilo u Bolu. Ja sam obožavatelj Hrvatske države i svakog hrvatskog kraja, a potpuno sam pasioniran kad vidim morsku vodu.
Ja kad vidim Dalmaciju, ja se oporavim za 200%. Njihovo more ili naše more, njihova hrana ili naše hrana, njihove djevojke ili naše djevojke, to bi mrtvog diglo iz groba. Toliko ja volim Dalmaciju i imam bezbroj prijatelja u Dalmaciji. Ako pratite putovanja Dinama po Europi, onda ćete vidjeti da možda najveći broj putnika u Dinamovoj ekspediciji čine Dalmatinci. To su moji prijatelji. Dolazim na taj bol od kad sam se rodio. Ljetujem tamo, obožavam ga. Šta sam kriv? Šta sam kriv? Privezujem svoj brod, došao sam kod svog kuma, potrošit ću nešto novaca u tom bolu i čovjek se mučki iza leđa, ničim izazvan približava i udara me punom šakom iz punog zaleta sa masom od 120 kila plus akceleracija i ja gubim svijest i padam u more. Na sreću u more, ne padam na kamen, ne padam na platformu broda, jer da se to dogodilo, to je moglo završiti ili smrću ili težim posljedicama. Što je društvo i vi poslije napravili? Društvo mu je napravilo prijavu prekršajno za remećenje javnog reda i mira, a većina ljudi u ovoj zemlji je izrelativizirala taj događaj i rekla: nastavite, udrite Mamića i slične, ne samo Mamića, i za to ćete dobiti prekršajnu prijavu za remećenje javnog reda i mira, jer zdravlje ili eventualno smrt građanina Hrvatske možete kupiti za 1000 kuna koliko ćete platiti kod suca za prekršaj. Strašno. Strašno. Povraćao sam tu večer, gušio sam se tu večer, ali nisam se dao. Brat stariji mi je imao rođendan drugi dan, imali smo goste. Drugi dan sam pjevao, veselio se sa prijateljima, sa obitelji i, kao što vidite, preživio. Nisam otišao liječnicima, a poznam ih tisuće, a i da ih ne poznam. Svi vi bi zatražili liječničku pomoć, jer to bi bio odgovoran potez. Svi vi bi pisali kaznene prijave i svi vi bi tražili odštetu od osiguranja ili od okrivljenika. Ja to ništa nisam napravio i ja ništa ne tražim. Tome dečku sve opraštam, ali ne želim da ikad ikome u životu tako nešto napravi. Ali pogledajte vi poruku. Pogledajte vi na splitskoj rivi ili mertojaku, kako se zove, nije riva nego mertojak, performans koji se zove Udri mučki. I napraviše ljudi lutku sa mojim likom u punoj naravnoj veličini i bubaju po njoj i nogama i rukama i zovu druge i bubaju. Pa zamislite da ja nekoga od vas napravim lutku i da odem na Trg bana Jelačića i da udaram po toj lutci i da zovem ljude da se iživljavaju na toj luci, pa što bi se meni dogodilo? Pa to je nemoguće. To je nemoguće šta se radi nad mojom obitelji. Ja ne znam što sam ja vama, hrvatskoj javnosti, učinio. Ja koji ću bez lažne skromnosti reći da ovim prostorima nikad nije hodao humaniji čovjek koji na dnevnoj razini čini desetke i desetke djela. Čovjek koji nikad nije osuđivan i čovjek koji nikad nije jednu lipu poreza da je zakasnio platiti. Pa vi ste primijetili i u optužnici ne kaže se da je oštećen državni proračun, da nije plaćen porez, nego se tvrdi da je oštećen Dinamo i da je izvučen novac iz Dinama. A Dinamo, jel te, izvršni odbor, nadzorni odbor, skupština i svi zaposlenici Dinama kažu: ne, mi nismo oštećeni. Mi smo najsretniji djelatnici, najsretnije organizacije u državi. Jer u Dinamo i čistačica ima 1000 eura plaće sa dodacima. Molim? 200 i nešto ljudi
uključujući čistačicu, u minutu, svaki dan, minimalno 1000 eura plaću. To je djelo Zdravka Mamića i ljudi u Dinamu. Pa mi imamo, vama jedan dan se objave službeni podaci koje vi objavite, službeni podaci, jel, koje daju uprave poduzeća i sustava Agrokora, i vi to sve objavite i kažete da je Ledo dao 31,2 milijarde garancija za kredite koje je podigao sustav Agrokor. 31,2 milijarde kuna. I napišete, to napišete, i napišete da Ledo vredi milijardu kuna. I uopće ne ulazite u meritum i uopće vas ne zanima. Drugog dana to se nije dogodilo. Pa jel se pitate kako su ovi ovršeni ljudi koji su dizali švercarce, kojima se uzima jedina nekretnina, koji se ovršuje za 5 kuna i pretvara u 200 tisuća kuna. Čuj, 31,2 milijarde kuna, jedna kompanija koja vredi milijardu kuna. Pa idemo mi svi u te banke da nam daju, da nam daju na naših 100 kuna, da nam daju 3100 kuna. Pa nećemo dobiti. Pa ja sam donio u Dinamo toliko neto novca za koliko je Hrvatska država prodala najveću kompaniju u istočnoj Europi, INA-u, vlasnička prava, odnosno upravljačka prava za 500 miliona dolara. Hrvatska je prodala upravljačka prava kad je u pitanju INA za 500 miliona dolara. Toliko sam ja sam sa svojim suradnicima u Dinamu donio neto u Dinamu. Pa ili se nekome u ovoj državi nešto dogodilo? Pa taj novac koji su banke posuđivali, pa to je vaš novac, to je novac vaših firmi u kojima vi radite. Da ova vlada sada nije napravila Lex Agrokor, pa vi ne bi već imali posla. 90% ljudi u Hrvatskoj ne bi radilo. Tek ćete vi vidjeti, ova vlada je spasila Hrvatsku državu. One sve prije vlade, sve i lijeve i desne, i banke, i FINA, i sve su one sudjelovale u uništavanju Hrvatske na legitiman način pod pokraviteljstvom institucija Republike Hrvatske. I gle, jedini kriminalac je Zdravko Mamić. Iz dana u dan vi pišete samo o Zdravku Mamiću. Iz dana u dan pišete već 7 dana o Luki Modriću. Ali to što su vam djeca i unučad zadužena u 7. pokoljenju, to vas uopće ne interesira. Pa nemojte biti ovce, nemojte da vas manipuliraju. Pa meni od vas ko dokaže da sam ja utajio porez za jednu lipu ili da sam jednoj osobi na kugli zemaljskoj napravio nažao, ja raspisujem nagradu sada, dođite, 100.000 eura će svaki od vas dobiti. Evo vam izazova, pogledajte pred cijelom hrvatskom javnostom, sam vam rekao. Samo mi dokažite jednu lipu poreza ili da sam neku osobu, da sam ju oštitio, da sam mu napravio zlo. Pa šta ste napravili od mene da ne mogu po svojoj zemlji hodati, da ne mogu živjeti, da čekam kad će me metak pogoditi, jer inače me drugačije ne mogu nikako uništiti. Sve su probali, probali su me tu sa palicama, sa ovim, sa onim, sa čekuše, novinski, sudbeno, ne mogu, ne mogu, samo s metkom. Ali mislim i da metak ide prema meni da bi Bog spustio neku rampu i taj metak bi se odbio. Znate li šta se desilo s našim bankama? Šta se desilo s našim autoputevima? Pa to su milijarde, milijarde eura. Vašeg novca, vaših majki, vaših očeva. Naše zdravstvo. Ova jadna djeca koja nemaju za lijek. A vi se uvatili Mamića i Modrića. Prisutni se izuzimaju. Ali sramite se svi. Sramite se.
sramite se što radite, kako vas manipuliraju, čemu služite. Pa pustite me ako se zaklinjemo u zakon, ako se zaklinjemo u presumpciju nevinosti. Pa pustite me, čovječe Boži, da se branim bar na sudu kad mi nisu omogućili USKOK-u i nigdje drugdje. Pa pustite da me se osudi, bilo da sam kriv, bilo da sam slobodan. Pa zašto je moje pravo manje od bilo kojeg prava, bilo kojeg čovjeka na svijetu? Pa ja imam majku. Pa ja imam djecu. Pa ja imam unučad. Pa odlutajte u svojim mislima, pa samo si jedan put zamisli da se to dešava vama i vašim obiteljima. Ali doći će mečka i pred vaša vrata. Svi oni koji su okrvarili ruke i ogriješili se od mene, sam ja davno zapjevao. Kolo sreće se okreće. I gotovo nepogrešivo se uvijek okrene prema onima koji su činili zlo. A ja i dalje trajem i trajaću. I zadnja tema, djelovanje udruge Naš Hajduk. Mene ime Naš Hajduk podsjeća na onu talijansku Cosa Nostra. Cosa Nostra je u prevodu naša stvar. I Naš Hajduk je uzeo sebi za pravo da simbol Hrvata, simbol Dalmacije, simbol hrvatske dijaspore otmu u svoje ruke i da teroriziraju cijelu Hrvatsku na način Cosa Nostra, naša stvar, onako kako mi hoćemo. Jer ti, Mariću, kad dođeš u Stobreč na ručak, mi ćemo te prebiti. Ti, Mamiću, kad dođeš na prekršajni sud u Splitu, ti i tvoj odvjetnik, mi ćemo vas pokušati likvidirati. Ti, Niko Kovaču, ti, Vrbanoviću, Cvrku i ostali, kad krenete prema Splitu, vi ćete dobiti batina jer vi ne možete u Splitu. Ti, Mamiću, kad dođeš u Bol, mi ćemo te pokazati da se ne možeš slobodno šetati Hrvatskom. Ti, Janice, nećeš hodati Hrvatskom ako nećeš služiti interesima našeg Hajduka i ako nećeš služiti Cosa Nostri, našoj stvari. Vi, Hrvatski sabor, vi ćete protivno 64 nacionalna saveza koji kažu da ovaj zakon o sportu je niš koristi i da ne služi sportu, vi ćete izglasati zakon o sportu u Saboru nezakonito, nelegalno, protivno svim članicama sporta u Hrvatskoj. Jer tako mi kažemo. Vi ćete u Banovini na gradskom vijeću izglasati kredit za Hajduk, jer nećete izaći iz Banovine ako ne odglasate kredit. Vi, gradski vijećnici iz Banovine, nećete izaći iz grade ako ne otpišete kredit Hajduku ili ne prolongirate kredit Hajduku. Vi, hrvatska reprezentacija, nećete igrati u srcu Hrvatske, u srcu Dalmacije, u Splitu. Mi ćemo nacrtati svastiku. Mi ćemo doći u Milano i prekinuti utakmicu Hrvatska-Italija, jer ćemo onemogućiti da hrvatska reprezentacija se plasira na Europsko prvenstvo. Mi ćemo doći u Saint-Étienne, prekinuti utakmicu i izbaciti Hrvatsku sa Europskog prvenstva, jer to je Cosa Nostra. Mi smo ti koji ćemo odlučiti, to je naša stvar. Mi ćemo si dozvoliti luksus da naredimo igračima uoči derbija u Zagrebu između Dinama i Hajduka da napuste stadion i teren, jer mi smo Cosa Nostra, to je naša stvar. Mi ćemo zaustaviti promet na naplatnim kućicama na ulasku u Zagreb i iziritirati zastoj prometa kovanicama,
Jer mi smo gospodari Hrvatske, ne vi gospodo političari koje je narod izabrao. Ne znaju ovi političari i nisu dovoljno savjesni da prepoznaju što se valja iza brda, što se snije našoj Hrvatskoj. Opasna grupa ljudi razara tkivo hrvatskog čovjeka. Ponavljam, ponosan sam izgovarati ime Hajduka. Do prije 10 godina kad sam dolazio u bijeli salon Hajduka, stajao sam mirno u kočivši se gledajući sve one legende Hajduka. Nitko me neće posvađati s Hajdukom. Hajduk se voli srcem, Hajduk se voli emocijom. Vrlo često sam govorio šta bi dao sve da se tako voli Dinamo. Ali Hajduk nisu huligani, orijunaši koji su se okupili u udrugi Naš Hajduk. Hajduk je Hrvatska, Hajduk je veći dio Torcide, Hajduk je veći dio poštenih i divnih navijača, ali ova udruga Koza Nostra, ona će doći itekako glave Hrvatske. Hrvatska će platiti cijenu te Koza Nostre. Jer ti, Tomi Mamiću, nećeš ti biti vlasnik Hajduka, dioničar. Ti ćeš to predat nama, ali ne samo predat, nego ćeš još to plaćati u ime nas. Jer inače ćemo mi dignuti dućane u zrak. Mi ćemo pozvati na bojkot tvojih roba. A onda naša politika, zajedno u dilu sa njima, sotonizirajući Dinamo, Hrvatski nogometni savez, Zagreb, ljude u Zagrebu, jel te, kao oni su obezvrijeđeni, guraju Hrvata na Hrvata. Ne bili dobili jeftine političke poene i ne bili dobili, surađujući sa vragom, koji glas. A ne znaju šta se iza brda valja. I zato im ja smetam. Zato im ja smetam. I nikad neće biti mira dok Dinamo ne klekne. Jer to je pokojni Bakarić u manifest komunističke partije zapisao. Kad se u Dinamu skupi na stadionu više od 5000 ljudi, ili ne daj Bože da Dinamo bude prvi, i zato nikad u Jugoslaviji nije bio prvi, osim slučajno, kad se pojavio Čiro Blažević. I zna se kako je i on završio politički. Jer je partija rekla, ne smije Dinamo okupljati više od 5000 ljudi na stadionu i ne smije biti prvi, jer to je opasno po njihovu stvar. Prema tome, nema mira za ljude u Dinamu. Nikad im neće biti oprošteno ako Hajduk u budućnosti ne bude prvi. Ali Hajduk može biti prvi samo na jedan način. A da to ostvari na terenu. Da to sposobna uprava i pravi igrači ostvare na terenu, kao što je to napravila Rijeka ove godine. I još jedan put im čestitam. To je jedini način da Hajduk bude veliki i da se oni smire da pobjede sve na terenu. A za to će im trebati puno umješnosti. Ja mislim da sam ja iscrpio, da sam ja iscrpio sve. E sad, ako ima pitanja, ja sam, inače, mada, neću se vraćati. Imam, vidim sad tu još neke dodatne dokumente, ali da miješam, pokušao sam nekakvim redoslijedom, dugo je to i ne znam koliko ste koncentrirani. I da vam kažem, dok vas drugi izbjegavaju, dok vas drugi ignoriraju, osim što sam ja neke vaše kolege u očaju i jadu nazvao kako sam ih nazvao, ali kako da ih nazovem? Kad pišu o meni, o mojoj obitelji, laži i gnjusobe i izmišljotine. Uvijek sam za vas, novinare, imao vremena. Vi to dobro znate. Evo i sad na suđenju prolaze svjedoci, prolaze drugi osumnjičenici, prolaze odvjetnici, prolaze suci. Niko s vama neće razgovarati osim mene. I šta dobijem za hvalu? Da pravite budalu od mene, izmišljenu budalu. Nikad nisam tužio nijednog novinara. Vi ste mene tužili, kasirali ste me, nikad me niko nije presudio, osim samo jedan put. Svi drugi ste uzeli lovu od mene, i to veliku lovu. Toliko je vašim kolegama do časti, dok se ne pojave šušteći euri.
i nikad nisam osuđena, bilo je puno protiv mene prijava, e sad ćemo malo okrenuti kotač. Sad za svaku laž koju ja čujem ili pročitam o sebi, ili klevetu ili uvredu, ćete biti, gospodo, tuženi. Odvjetnički ured je dobio nalog da sve čita, da sve prati i da se bavi tužbom, a to je počelo juče i ovdje sam vam donio. Radi se prvo o proceduri, znači gdje tražimo da se objavi pismo ispreke i naravno iza toga slijedi tužba i lista eventualno ako to ne objavi i osobe koje su sudjelovale i pisale u tom članku ili govorili o tom članku. Radi se konkretno o psihologinji Mirjani Nazor. I čuj, psihologinja. A da vam pročitam šta psihologinja piše. Molim vas. Kaže, prvo, uvod. To njegovo raskalašeno, primitivno i prostačko ponašanje čista je demonstracija moći. Time pokazuje neku svoju muškost kojom valjda demonstrira još jedan element svoje nedodirljivosti. I da se je zaustavilo na tome, kažu Francuzi, chapeau, kapa do poda. Jer ona ima pravo na svoju observaciju kao psiholog i svoje mišljenje koliko god za mene bilo bolno. Kao što je to napravila komunikologinja gospođa Lenart Novosel, mislim da se zove, koja je dala svoje mišljenje. I sad se to sviđalo meni ili ne. Ali pazi šta psihologinja sebi poslije dozvoljava. Kaže, vezano uz Lovrena, ista je stvar bila i s Lukom Modrićem. Mislim da je on njima dobro zaprijetio, upotrijebio sve što mu stoji na raspolaganju, pa su dečki zato i svjedočili kako su svjedočili ili će tek svjedočiti onako kako Mamić hoće. Ti dečki uopće nemaju izbora. Čini mi se da su dovedeni u situaciju ako hoćete ostati živi, znate što morate reći na sudu. To što Mamić radi i to što on pjesmom poručuje zapravo je pljuska našem demokratskom društvu. Gospođa psihologinja se zaigrala. Ona bi giljotinirala. Ne znam kako izgleda, koliko ima godina, u kojem je sustvu se školovala i obrazovala, ali ovo nije posao psihologa, ovo je giljotiniranje. E sad ovako, u buduće, kad ljudi budu pisali, kad budu govorili, fino tužbica, ne zanima me ni jedan euro, sve što dobijemo tužbi ću dati odvjetnicima, samo da ih motiviram da vas gaze, jer oni rade za honorar, prema tome nijedna lipa mene ne zanima, ne zanima me vaš novac, ali me zanima i tekako njihova motivacija. Ima jedna stvar još koju ću vam reći, a to je isto jedan od ovih događaja. To je svadba na kojoj sam bio, iz koje su opet drugovi aktivisti pravili šlapu od mene i od nekih drugih ljudi. Pa recite mi, molim vas, što je svadba? Pa svadba je čin, dvoje mladih ljudi, najdivniji čin u kojem se okupljaju najdraži ljudi, najbliži ljudi da bi proslavili taj čin. Kako? Pa pjesmom. Pjesmom i veseljem. Pa znate kako je bilo veselje u Kovačićevoj svadbi? Pa tako da su ljudi do 7 sati ujutro hodali po lustarima kristalne dvorane u Vestinu. Takvo je veselje bilo. Pa znate ko je najveći okidač za to veselje? Pa Kovačić i ja. Pa šta to nekoga brige, da li sam ja svoju košulju rastrgao i bio gol do pasa i pjevao sa mojim prijateljima. Ako to ne smeta slavljenika, ako to ne smeta ljude koji su na svadbi, da pače, to ih uveseljava. I ja to radim ne zato što sam lud, što sam egocentrik, nego stari bik, koji još malo će imati 60 godina, žrtvujem svoj dio imidža i ugleda ne bi li se narod veselio. I kad ja dignem ruke ovako, nastaje delirium u dvorani. Kad Mišo Kovač, koji teško govori, više nažalost ne pjeva,
napravi samo ovo, Hrvatska se budi. Pa ko vam daje pravo da vi pišete tako o privatnoj zabavi i da pišete tako zato jer sam ja svome sinu, svome djetetu, što je moj Kovačić, radio veselje? Pa ko ste vi ili ko smo mi da sudimo, pa ko će kako sjedit, ko će kako govorit, ko će šta jest, ko će šta pjevat? Pa ko smo to mi? Pa mali Kovačić je pozvao prima Dalmatinca Jolu da pjeva na njegovoj svadbi. Pozvao je Klapu Intrade i Zadra da pjevaju, Srce Dalmacija da pjevaju u njegovoj svadbi. Pa pozvao je i Sašu Matića. Pa ko ima pravo da se ismijava zašto je pozvao Intrade ili Jolu ili zašto je pozvao Sašu Matića? Pa ja sam vidio 300 djevojaka najljepših na svijetu i mladića. Ne zna ko je ljepši od koga. Pjevaju svaku riječ i Kroacijo iz duše te ljubim i Joline hitove i Boga mi još jače pjesme od Saše Matića. Pa to su hrvatska djeca, to su naša djeca. Pa ja ću pjeva do smrti, ne može mi niko ništa. Što to vas tako izluđuje da vi s time to polemizirate i ti aktivisti? Što to njih izluđuje tako? Pa ne moraš me gledati. Pusti me da se zabavljam na svojoj privatnoj zabavi kako ja hoću. Zašto ti iz svojih niskih strasti i svojih pobuda ti meni kažeš ja ću ovo, pa ko ste vi suci? Pa vi možete biti samo kroničari događaja i eventualno davati svoj nekakav stav ili mišljenje. Pa vi morate nastupati shodno svoje odgovornosti. Za vas je od kad je Boga i svijeta rečeno da ste sedma sila. Ma vi niste sedma sila, vi ste treća sila. Ali onda uzmite sudbinu naroda, svojih prijatelja, susjede, braće, sestara i pišite istinu o stvarnim životnim problemima. Pa ljudi nas pljačkaju bezočno iz dana u dan pred našim očima, vi im držite lojtre. A mene koji sam donio 300 miliona eura neto u Hrvatsku, mene bi živoga stavili na vile. Evo toliko, hvala. Stojim na raspolaganju da postavite pitanja. Ja inače ne selektiram ni ne izbjegavam pitanja, ali zbog složenosti situacije bilo bi najbolje da završim presicu. Ali ako ima neko pitanje na ovu temu koju sam ovdje sada pričao, izvolite. Inače, van ove teme neću odgovarati ni na jedno pitanje. Ma dobro, ne mogu te slušati, ajde, dobro, ne mogu te slušati, ne mogu te slušati, ne mogu te slušati, ma ne mogu te slušati, jer ti si jedan zločest čovjek koji si sve ono o čemu sam danas pričao, ja bi se sjećao ispred suda u Osijeku, zlorabio si moje povjerenje, ti si, pa je sad će novinari napisati, ma ti si ovo htio. Ti si ovo htio da sve ovo što sam ja ovdje izgovarao. Ne, samo da zanima čitanje. A to je pitanje oko čemu ti govoriš, kako ti ovdje sada na godinu žiraš, šta sam ja ne učinio što to mi tamo lijepo povedo? Pa nije sada, zahvalite što ja nisam govorio. Nemo, kako ste ćete? Nemo, dajte, moji ispričavam se svima. Daj, moramo to vjeroziti. Yeah.